Dobrodošli u video edukaciju poslovne učinkovitosti. Danas ćemo ponoviti još jednu od dodatnih tema vezano za Excel. Kao što znate, već nekoliko smo edukacijskih videa imali na temu Excela 2016 i danas nastavljamo u tom tonu. Primjer koji ćemo danas pokazati kako praktično, tako i teoretski su takozvani hijerarhijski grafovi. Moje ime je Dušan Banović i počnemo sa Excelom. Hijerarhijski grafikoni, kao što sam ime kaže, su grafikoni, slike, kako god hoćete, koje služe za prikaz podataka, s tim da je jedina specifičnost kod ovih grafikona jer pokazuju podatke u nekakvom posebnom strukturiranom prikazu i kao što se ime samo kaže, u hijerarhijskom prikazu. Ovo su grafovi koji su se pojavili znači sa Excelom 2016. Ubacuje se standardno kao i svaki drugi graf, vidjet ćete na konkretnom primjeru, a postoje dvije konkretne vrste. Jedno su takozvani hijerarhijski ugnježdeni, prijevod za engleski je tree map, a drugi su znači takozvani koncentrični ili na engleskom sunburst. Razlika je tome, opet vidjet ćete, najlakše će biti objasniti samo u primjeru, ali i ovi prvi, znači takozvani tree map grafovi služe za prikaz odnosa unutar pojedinih kategorija, neke niza podataka koje imate i možete odraditi, dok i drugi pokazuju slično, ali se ti podaci ne pokazuju u međusobnom omjeru, već na više hijerarhijskih razina, ovisno o tome kakve vrste podataka imate. Evo konkretan primjer kako izgleda jedan tree map ili hijerarhijski ugnježdeni graf. Kao što vidite, ovaj konkretan primjer jest analiza strukture pasive, gdje točno po bojama vidite znači 4 ključne kategorije, ajde ako uzmemo i pasivno vremensko ograničenje kao četvrtu, njihov međusobni omjer, znači odnos između pojedinih kategorija i onda unutar tih ključnih 4 kategorije vidite kakvu strukturu čine pojedine stavke unutar tih velikih makrostruktura. On je, kao što vidite, vrlo jednostavan za vizualnu analizu podataka i omogućuje da je vrlo kratko, vrlo jednostavno vidite zapravo kako se kreću podaci po svojoj strukturi unutar neke grupe niza podataka. Graf Sunburst ili taj koncentrični graf vrlo slično pokazuje, znači ovdje vidimo istu tu analize pasive nekog društva. Ono što je također primjetno, znači vrlo slično ili isto je, znači da ga po bojama možete vidjeti točno omjer i odnos između glavnih kategorija, ali dodana vrijednost ovog grafa je što vi možete vidjeti analizu po pojedinim koncentričnim krugovima, odnosno razinama. Ovaj konkretan graf ima 3 razine i za svaku razinu pokazuje dodatnu strukturu, od čega se sastoji znači glavna struktura samog grafa. Pa evo idemo konkretno na primjer da vidite kako se takvi grafovi izrađuju. Evo, pripremili smo danas za vas jedan primjer za nekog društva koja se bavi znači prodajom prije svega znači IT nekakvih softvera i opreme. Primijetit ćete dakle da su podaci složeni po nekakvim razinama. Znači prva razina je neka makro razina, znači hardware, software, IT oprema, pa onda na drugoj razini unutar te prve imamo razredu, primjerice hardware dijelimo na desktop, notebook servere, pa onda imamo treću razinu gdje za svaku od tih podrazina, znači druge kategorije imamo za svakog proizvođača dodatnu razredu i naravno nekakav nominalni iznos koliko je prodaja ostvarena. Naša ideja konkretno ovog primjera je da na ovom setu podataka koji, kao što vidite, točno podešen na način da su prikazane različite kategorije, znači izradite dvije osnovne vrste grafa koje postoje kad su u pitanju dakle hijerarhijska struktura podataka. Evo vidite, Excel sam nudi znači gdje se ubacuju i ostali grafovi, nude se dakle i te vrste grafova. Pa evo, vrlo jednostavno napraviti prvu verziju što se tiče ovog tipa grafa, dakle u strukturno uvriježenog, kao što samo ime kaže na hrvatskom, hijerarhijski ugnježenog. Dakle, graf je vrlo jednostavno napraviti jednom kad označite dakle, podatke na svim razinama. Ono što nam ovaj graf pokazuje, opet ono što smo i na početku definirali, znači da imamo 3
ključne strukture unutar prve makro i makro broj 1 razine. Bojama vrlo jednostavno vidjeti koliko koja ključna struktura utječe na ukupnu prodaju društva i naravno onda imamo, vidite, podkategorije unutar ključnih kategorija. Ono što bih još htio napomenuti je Excel konkretno u ovom grafu preskače razine između. Znači on je, vidite, na ovom grafu prikazao isključivo prvu i treću razinu podataka. Ove između je preskočio jer on je tako dvodimenzionalni graf koji pokazuje jednu ključnu glavnu strukturu i podstrukturu koje naravno možemo izabrati. Iznose nećemo prikazivati jer cilj ovakvog grafa isto kao svih drugih grafova je samo prikazati omjere i odnose unutar makrostrukture. Zatim sljedeće ćemo na ovom istom setu podataka napraviti i drugu vrstu grafa koji spadaju u ovu kategoriju, znači to su takozvani koncentrični. Postupak je isto vrlo jednostavan, dakle označite set podataka koje želite analizirati i jednostavno klikom miša da berete opciju izrade koncentričnog grafa. Evo ja ću da ne smeta nama ovo maknuti. Dakle, što reći o ovom grafu? Dakle, kao što vidite, opet imamo klasičan, znači, hijerarhijski prikaz podataka, ključne 3 razine vrste proizvoda ili usluga koje se prodaju, svaka ima naravno svoju boju. Dakle, u tome su ova dva grafa vrlo slična, no ono što možemo primijetiti je da ovaj graf radi analizu za svaku razinu. Na tome vidite, svako ovaj koncentrični krug predstavlja jednu od razina analize prodaje koje možemo raditi, pa prema tome ovdje ono što nedostaje ovom grafu, dakle te međurazine ovdje su vrlo, vrlo jasno prikazane i kao što možete točno vidjeti, dakle, odokativno je da, ne znam, hardware ima najveći udio, onda unutar hardvera najveći udio imaju serveri, a onda opet unutar te kategorije najveći imaju HP serveri. Ja? Evo, znači, ovisno o tome što je vama bitno i kakvu informaciju želite prenijeti, izaberite se graf. Uvijek nekakav savjet s naše strane jest, ukoliko postoje više razina i bitno vam je svako od tih razina analize podataka prikazati, koristite naravno koncentrične, a za ovu jednostavnu dvodimenzionalnu ili dvorazinsku analizu podataka i sam 3 map graf je više nego dovoljan. Još ćemo pokazati da vidite kako se ponašaju podaci kada ih imate u još dodatne razine, pri čemu, ne znam, zadnju razinu ne razrađujete. Dakle, evo, uzeli smo isti primjer kao od malo prije, ali smo dodali još jednu podrazinu, pri čemu nismo ubacivali podatke jer išli u detaljniju razradu, jednostavno pretpostavili smo da samo neki od analitika koje imamo na razini 3 su spremne i mogu se pratiti na razini 4, jer realno i u vašem primjeru, vašim društvima ne pratite svaki podatak o prodaji na svakoj razini, već ovisno o tome što vam je bitno. Evo, ja ću, dakle, na taj set podataka koje smo ubacili u dodatnu razinu, znači 4. razinu analize, napravio i primjer, znači, grafa koji pokazuje su koncentričnim krugovima. Evo, tek toliko da vidite razliku. Dakle, koncentrični graf vrlo jasno pokazuje tu novu dimenziju, novu strukturu koju smo napravili, i ne samo to, evo možete vidjeti, znači, kako izgleda graf koji nema popunjeno podatke unutar jedne razine, kao što je to ovdje bio primjer razine 4. Opet vraćamo se na isti zaključak kao malo prije. Ukoliko mi je bitno, znači, prikazati svaku od tih razina i podrazina, onda definitivno Sunburst graf ili koncentrični graf je ono što trebate koristiti. Dodana vrijednost po meni ovih novih grafova koji su se pojavili u Excelu 2016 je što zapravo umjesto onih klasičnih torta koje smo do sada svi koristili, sad možete još ljepše i vizualnije prikazati kad želite raditi nekakvu analizu strukture ili, kao što samo ime kaže, analizu hijerarhija unutar pojedinog grafa. Evo, toliko za danas. Nadam se da vam je primjer bio zanimljiv i da ćete još koji put doći i poslušati naše web predavanje i naravno vidimo se do sljedećeg seminara u organizaciji poslovne učinkovitosti. Hvala.